Ja bih danas predstavio svoju novu pjesmu, u stvari staru pjesmu iz 1983. godine koja se nalazila na ovome albumu grupe Kineski zid koju smo osnovali Dino i ja sa svojim prijateljima, bilo nas je 7. Radi se o pjesmi Priđi malo bliže, koju smo stalno mislili obraditi Dino i ja nakon što smo obradili pjesmu Ja vidim sve isto sa ovog albuma, ali eto nismo uspjeli. Obradio sam ja nakon skoro 40 godina i napravio sam spot za nju, snimio u stvari. Nadam se da će vam se svidjeti pjesma i spot. I još samo jednu stvar da rečem, to je da koga zanima normalno, da moja kompilacija The Best Of, na kojoj će biti 19 pjesama, izlazi za jednu otprilike mjesec dana. Prvo će izaći na u digitalnoj verziji, a nakon toga u fizičkoj, znači na CD-u. Eto, lijep pozdrav, držite se i svako dobro vam želim.